Najbolje osječke maturante, njih 108, primio je danas osječki gradonačelnik Ivan Vrkić. Radi se učenicima koji su zahvaljujući postignutim uspjesima u svojim školama izabrani kao najuspješniji. 108 najboljih maturanata iz 18 srednjih škola nagrađeno je sa 1000 kuna. Naime, za titulu najboljih zaslužni su naravno sami, zahvaljujući prosjeku ocjena, ali i raznim natjecanjima i aktivnostima u kojima su sudjelovali u svom četverogodišnjem obrazovanju. Meni nije bilo teško, samo treba malo truda i rada i ide s lakoćom. Kako su ti planovi za dalje? Za dalje htjela bih pisati socijalnu pedagogiju u Zagrebu, na edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu ili socijalni rad, isto Zagrebu. Puno iz moje okoline je otišlo u Irsku, također i u Njemačku, ne znam. Ako ne budem imala alternative, otići ću van, nažalost. Premda je to zadnja opcija. Pa mislim upisati fakultetu rada i brodogradnje u Zagrebu, a kasnije ću vidjeti ako se otvori neka mogućnost zaposlenja u Hrvatskoj, ostao bi tu, ako ne moraš, varno, teći vidit ću. Planiram studirati kemiju u Zagrebu i nadam se doktorat jednog dana. Ako bude jedina stvar koju bude morao napraviti, onda ću to i napraviti, ali ne planiram. Meni je u Hrvatskoj drago ostati i volio bi poraditi na tome da se malo promijeni neke stvari u Hrvatskoj, da se više potakne rad na učenicima koji imaju malo, koji dolaze malo više do izražaja što se tiče znanja i nadam se da će se to ostvariti. Grad je za marljive maturante izdvojio ukupno 108.000 kuna na inicijativu stranke Desno, a čiji je predsjednik Anto Đapić u predizbornoj kampanji prije 2 godine obećao kako će svim maturantima s područja grada Osijeka platiti polaganje vozačkog ispita. No od toga se odustalo zbog nedostatka novca. Istovremeno sam žalostan što ovim mladim, vrijednim, pametnim ljudima nismo u stanju osigurati ono što je najvažnije ustavno pravo, da nakon što završe svoje obrazovanje, da imaju radno mjesto i da uživaju u svom radu u svojoj domovini. Moja želja je jedino bila dakle da nakon što završe škole, da ih i dalje sretnemo u gradu, a ne negdje u svijetu. Ali to je priča za neka druga vremena. A maturanti su nam rekli kako će svoju nagradu utrošiti na putovanja, odjeću te izlaske. Prije svega treba preživjeti upise i dočekati rezultate državne mature. Ova jednokratna stipendija simbolična je nagrada za sav uložen trud tijekom srednjoškolskog obrazovanja, a poznato je kako je za vrhunske rezultate potrebna i jaka motivacija. Definitivno su me profesori motivirali najviše, oni su najzaslužniji za to, potakli su me maksimalno na rad. Motivaciju sam pronalazio u tome što bi mi svakako pomoglo kroz daljnje obrazovanje i sve sada općenito na fakultetu i dalje. Da vam budem iskren, čista znatiželja. Znači, znanje radi samoga znanja, a poslije će biti uvijek neka primjena. Primjena se uvijek nađe. Kućama su otišli bogatiji za javno priznanje dosadašnjeg rada, ali i za 1000 kuna koje će svakako dobro doći. Vjerojatno na nešto korisno, pomoć roditeljima oko, ne znam, u kući nešto, vjerojatno, pošto nemaju baš neka primanja. Uskoro imam i rođendan, tako da vjerojatno će nešto i na to otići, proslavu s prijateljima i općenito nešto ovakav vlastitu nagradu da se priušti. Ja planiram sebi neke sitnice kupiti, ne znam, to će ići u fond za laptop, nešto za ljeto da se malo mogu provesti, možda neko more, neki odmor ili tako nešto. Nama samo ostaje poželjeti im da u nastavku svog obrazovanja i života nastave jednako uspješno kao i do sada.